Gradska uprava Istočnog Sarajeva dobila je obavještenje od Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite, odnosno Odbora za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova u Vladi Republike Srpske, da se otkazuju sve aktivnosti u vezi sa obilježavanjem egzodusa sarajevskih Srba u Istočnom Sarajevu, kao i dana stradanja Srba u Sijekovcu nakon odluke vlade o zabrani javnih okupljanja. Odbor za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova Vlade Republike Srpske nas upravo danas obavijestio da, poštujući odluku Vlade Republike Srpske o zabrani javnih skupova u narednih 21 dan, nas obavijestio da u stvari se neće održati, nažalost, obilježavanje egzodusa sarajevskih Srba koje je bilo planirano za 16. mart u ponedeljak. S tim u vezi su nas obavijestili da se čak neće održati ni naredni događaj obilježavanja stradanja Srba u Sijekovcu. Tako da smo primorani obavijestiti sve one koji su dobili pozivnice, ali i stanovnike Istočnog Sarajeva, da nećemo po onom najavljenom programu imati obilježavanje egzodusa sarajevskih Srba. Vuković je dodao i da se otkazuju sve aktivnosti kada je riječ o obilježavanju egzodusa sarajevskih Srba koje su trebale biti održane u ponedjeljak 16. marta, a to je služenje parastosa u manastiru Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji i Duhovna akademija u kulturnom centru Pale uz obraćanje zvaničnika i gostiju. Naravno, iz poštovanja prema žrtvama, predstavnici grada Istočnog Sarajeva i predsjednik boračke organizacije Republike Srpske Milomir Savčić simbolično će položiti vijence na vojničkom groblju Mali Zetilnik na Sokocu, gdje će također biti zabranjeno masovnije okupljanje građana. Vuković je iskazao žaljenje što se egzodus sarajevskih Srba 16. marta, koje je vlada Republike Srpske uvrstila u program obilježavanja historijskih događaja od republičkog značaja, ipak neće održati, ali je dodao da će poštovati mjere vlade i da je zdravlje stanovnika Istočnog Sarajeva trenutno najvažnije. Tim povodom, rukovodstvo grada Istočnog Sarajeva će u ponedjeljak organizovati sastanak sa predstavnicima 6 gradskih opština, kao i sa direktorima Domova zdravlja i Bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu. Mi najavljujemo za ponedjeljak također jedan sastanak gdje sam pozvao načelnike 6 opština koje ulaze u sastav grada Istočnog Sarajeva, direktora bolnice u Istočnom Sarajevu, kao i direktore domova zdravlja sa područja grada Istočnog Sarajeva, da razgovaramo o mjerama i radnjama koje trebamo i mi da radimo kada su u pitanju lokalne zajednice, ali i zdravstvene ustanove na kojima se možda nalazi glavnina tereta trenutno kada je u pitanju ovdje situacija. Znajući da na području grada Istočnog Sarajeva imamo, da kažem, jako razvijen turizam i mnogobojne posjete stranih državljana, ta tema dobiva još više na značaju kada je u pitanju naša sredina. S druge strane, znamo da smo mi i univerzitetski centar i da imamo mnogobrojnu cirkulaciju studenata i drugih ljudi, znajući da nam je i blizina aerodroma, da kažem nešto što nam je, da kažem, ovdje u komšiluku, znajući da je pored nas grad Sarajevo sa velikom fluktuacijom broja ljudi koji dolaze neposredno blizu nas, mislimo da je ova tema za nas važna i zbog toga sazivam ovaj sastanak. Nakon tog sastanka javnost će biti obaviještena kako će nadležne institucije sa područja grada Istočnog Sarajeva djelovati u narednom periodu. Kada je riječ o egzodusu sarajevskih Srba, gradonačelnik Istočnog Sarajeva Nenad Vuković istakao je da će gradsko rukovodstvo u narednom periodu pridati mnogo više važnosti tom događaju i dodao da je u ovom trenutku jako teško precizirati da li će egzodus sarajevskih Srba biti naknadno obilježen. Nakon odluke vlade Republike Srpske o zabrani javnih okupljanja, obilježavanje egzodusa sarajevskih Srba u Istočnom Sarajevu je otkazano.